E, ovdje smo danas sa dekanom e, Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje, počasnim članom i čovjekom zaslužnim za osnivanje Dampu udruge mladih programera i ono, zaslužno da smo uopće u ovom uredu i da imamo e, di snimat. Doktor Srđan Podrug, e, dobrodošli. Hvala. E, pa prvo sam vas htio pitat, e, dosta je uloga dekana bi rekao da je dosta specifična pa me zanimalo kako ste uopće došli na neki vaš put i kroz fakultet odabiranje akademskog puta umjesto neke privatne karijere pa šta ja znam dosta tu naravno stvari se ono slučajno dogodi ja. mislim sad koliko je slučajno koliko smo mi nešto mišan ili teško je to reći na kraju ali šta ja znam ja sam ono ovdje iz Splita, mislim, nakon srednje, bio sam u Miocu tada. Ovaj, ono, mogao sam zapravo jel, vrlo vjerojatno upisati bilo šta, ali eto, ne znam zašto sam upisao strojarstvo. Osim kad sam o tome razmišljao, ono, čini mi se da me otac to nekako subtilno usmjerija u to. Njemu je to bilo, bili su mu inženjeri strojarstva strašno onako face neke i onda je takva bila priča. Onda je mene to vjerojatno zainteresiralo onako jer sam očito želja neke izazove. Došao sam tu i ono, upisao Fezb, krenija i ono, ono, kako to obično kad si ok učenik i to, to je meni ono, išlo dobro, ali nisam ja nešto bio posebno, moram priznat sad, uh, sritan. Dugo sam bio tužan što nisam matematiku upisao i to, to mi se ono, to mi je baš falilo, falom je te neke egzaktnosti i, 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 to, ali ok, na kraju čovjek završi, ja sam ok student, dobija neke, dobija zapravo ne neke, da ja sam tri rektorove nagrade tada i to tako da je ono, bilo sve ok i onda kako si bio ok student, onda su me zvali za osta na faksu, to mi isto tada bilo onako wow, super, ono nešto napeto i ostao sam i onda dalje to ide, ono. onda moraš jel, pa moraš doktorirati, pa moraš ovo, ono, pa ide nekako taj put i nisam previše o tome ono razmišljaš. Da. odmah poslije faksa počeli predavati? ili da danas još uvijek predavati. Pa je, ma mislim ne, ja sam nakon faksa mora ići u vojsku. Je. Aha, e, da, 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 da. Jer ja sam upisao faks 89. studira se u to ratno vrijeme i, i, onda sam završio 94. i mora se ići u vojsku. Išao sam na ono vojsku i vratio ja se. Nakon vojske počeo odmah, odmah raditi. Ono ko, to su bili tada se zvalo znanstveni novak pa je poslije bio kao asistent, viši asistent i onda dalje ova zvanja, docent izvaredni i sad sam redoviti profesor. Je, ono, držao sam vježbe u početku, ono, a sad držim uglavnom predavanja i tako. Sreća Manje je svih. sad optrećenja, ispričavam se, ono, e, e, kod dekana, ono, ma neko, 20% moraš imati optrećenja od ovo kako inače nastavnika, ali ono, još uvijek predajen i to mi je gušt, ono, i ono, odmak od ovog nekog posla, to volim radit. Iako mi nekad i to, ono, jer bude i ovaj, posao ovaj posaj naporan, pa onda ne može se, ono, dovoljno pripremiti dobro, pa mi nekad bude žal, ali, ono, trudim se, ono, koliko mogu da i opet budem, ono, okej okay, profesor, ono. Rekao je, svića za svih nas što niste matišu upisali na kraju. e, al ne znam šta bi rekao, tada mi je, ono, mislim da je to ono uobičajeno mladenački, ono, tu si došao, pa sad, ono, uvijek ti se pari da je bolje negdje drugdje, ono, šta ja znam, moguće da je bilo to, ali falilo mi je, falilo mi je toga, trebalo mi je vrimena da se priviknem na tu neku, onako manjak te neke egzaktnosti u nekim ovim dijelo, dijelovima koji su ono praktični i to na kraju čak predajem sad predmet koji ono dominira to u njemu predaje, ne znam elemente strojeva, da, da. ne znam od vijaka do ne znam zupčanika i to pa tu dosta ima tih ono iskustvenih stvari empirisk tako ono pa ali ono sam je to ok ne vidim sad problem neki u tome ali dok sam bio student to mi je ono prihvatit bilo malo teško Ovi, koja vam je bila motivacija prvi put kad ste odlučili kandidirati se za dekana? Šta, ja, znam, to isto sve slučajno bilo. Mislim, <laughs> uh, ne znam, tada sam bio, ono, koliko se ima godina? 37-8 godina, ono, tamo, tada se kasnije, ono, morao se ići najprije magistarski rad, to nije bilo u Splitu, pa je bilo FSB u Zagrebu, pa nakon toga uh, doktorat, i već tada imaš ono, ako ide sve ok, nekih i ono, reka se je vojska ovo, ono, 3, 4, 5 godina. I onda, ono, par godina i nakon toga, ono, me zva tadašnji, tada je bio kandidat za dekana, ovaj profesor Kilić, Hoćemo li mu biti e, prodekan. A mislim, nismo se mi nešto znali, ono, ono, najskrenije, igrali smo balun skupa, ima, tada je, na Facebook se igralo balun i to, vala čovjek vidja da sam, ok, ne znam i... Mi smo se mi nešto znali, poznali smo se kasnije tu i onda sam bio prodekan. On je nakon tri godine svog mandata dobio poziv, odnosno prihvatio je da bude prorektor sveučilišta. tada i onda su krenuli ka da će biti izbori i, nekako ono ko će, a moga si ti možda ili nemam pojma i meni se tada u tom trenutku učinilo da to ima smisla, kandidira se, posta dekan i šta ja znam, tako. Niste neke imali konkretne ciljeve za nešto što ste vidjeli da bi htjeli promijeniti? Ili... Pa, mislite tada, pa je, mislim, naravno, dok radiš, ono, vidiš, mislim, ok, naravno, ja sam tada vidio da mene to zanima i da ima ja nekog kakva smisla za to, OK, sad, ja govorim za sebe, ali onako, <laughs> da mi je to uh, volio sam te neke stvari i ono, bilo mi je super, mislim, to će, ono, to su i drugi govorili pa evo mogu reći, mislim nekako ono meni su stvarno, sad će to izgledati teška floskula, ono kad studenti na prvom istu to svi govore i tako, ali šta ja znam, ja sam, mislim to živio, pa mislim da imam pravo i kazati. Tako da mi je to bilo super ono nekako sam uvijek gleda ono te neke stvari koje sam radio, da možda neko drugi ne bi to prepoznao nekoga i šta ja znam nekome pomoga studentu i to. Meni je to bio, bio ono, nekako gušti i, i radi toga mi se to prvenstveno činilo da ima smisla. Da se razumimo ovaj posao ima gomilu stvari koji su, ono, stvarno tlaka raditi, ono, mislim, nije to, nego moraš odraditi gomilu toga da bi došao u priliku ono, nešto napraviti što ti je gušti i šta ima smisla i pomoći i šta znam, i taj dump. I to, to, je, to je, ono, meni, kažem, ja sam strojar, ali to je meni bio, ono, ventil, ja? Ono, raditi e, s njima nešto, nešto doprinositi, nešto, ono, to mi je, to mi je, ono, bilo super da mogu tu nešto doprinijeti, napraviti i ono. Ma to se i vidi, još ste fast bracingu ste mentor, to sam vidio, jel to još uvijek traje? To sam bio, e, nema sad vremena, e, to su me oni isto zvali, ono, poslim. To mi je isto, ono, super. Znači, ono, dosta stvari je tih nekih krenulo u tom nekom vremenu, tamo 2010. 11. i to tih nekih projekata, jer smo mi kao faks tada počeli, ono, raspisiva natječaje, za studentske projekte. Mm -hmm. I ovaj, ono, vidjeli smo da tu ima ono ljudi, entuzijazma i toga i da bi nekako to trebalo, trebalo pomoć. Ja smo to počeli raspisivati, onda su tu nastala i ta udruga koja se sad zove Fast Bracing, zvala se nešto udruga primijenjenog strojasta, nije bitno. I Damp je ono uvijek ima te svoje cikluse, pa smo tu nešto pomagali. I onda su bili drugi, drugi projekti, šta ja znam, super mi je sad, ono, napravili smo tu ovu novu rampu. Mislim, e, digresija samo. E, a to je firma Parklio, a oni su, ono, kad smo imali sastanak rekli, a ono, prvu neku lovu dobili smo od Fezba, pa ono, mi smo zahvalni. Ono, to onda ti je super, viš da to što smo radili ima smisla. Pozitivan utjecaj, E, i onda nakon nekog vremena to se učilište preuzelo, pa sad faks nema to, iako naravno da će pomoć šta god triba, ali ono, sad e, te projekte se financiraju preko tog natječaja učilišta, ali zapravo su oni pokupili tu neku našu šemu ideju što je super. Jer su to još veći iznosi, veći, veće, ono, veća sredstva. Tada je to bilo možda malo skromnije, ali je ono bilo prvi, nije toga bilo prije, pa je onda to bilo opet potica ljudima da nešto naprave. Imam dojam da je baš sad puno udruga po Fezbu, imaju oni i Radio Campus je sad vamo, mi smo vamo, fest Bracing, ono... E dobro, nisu to sve udruge Fezba, ali Tama, mislim... Tamo, to sam niti ja okay. reći, kad. doslovno, čak neke udruge gdje su ono samo ekonomisti, ali vamo je ono centralno Ali ne, oni su kako bi rekao, ono tražili ljudi prostora, ja sam recimo bio i tada kad je bio taj kam, radio kampus, pa ono, mislim imali smo, to je bio taj neki prostor, to je tada se zvao radio Stop FM čini mi se, Na, e, i onda su, ono, bila je tu neka oprema, došli, ono, zašto ne i to mi, ono, nismo nešto posebno tu stavljali neke ono uvjete da bi ovo ono nego ono super ako ćeš raditi ono može. A to je fino, to je točno ono što fali mislim po meni ovako Zagreb po čemu gazi Split, ono nema tih studentskih udruga, nekih ono hubova gdje se stvari događaju i ono kad se prođe kroz Facebook, pogotovo donji onaj kat gdje ono ja jeste, tamo surađivali smo s njima, isto radi o Campus Vidin, uh, Racing, je Flow Design team koji rade dronove koji su ono priznati na svim sad natjecanjima već tako da E, imam da toga nije bilo prije deset godina, ono, ničega. Pa nije, bilo je, ako je bilo, bilo je, ono, u povojima, tek su se te stvari počele nekako, ono, ono, raditi. Ok, ja ne, ne mogu reći, I tada su studenti nešto pokušavali raditi, koliko je to bilo, ono, napravljeno kroz neke udruge, ono, vjerojatno ne, ali ljudi su se opet tu susretali, ono, i radili zajedno. Cool. E, dalje me zanima, zašto ste se odlučili opet kandidirati za... E, a šta ja znam, pa ne bi baš <laughs> previše o tome, mislim, više bi volio pričati o nečem, ono, naprišta će biti, ali ok, mogu reći samo kratko, nekako... Neke ciljeve ono, E, imate, ok, neki ali... taj period koji je bio, nakon, ja sam ono bio dekan od 11. do 15. neki smjer koji je fakultet, uh, ono, ja sam mislio da to, ono, može bolje i, ovaj, i onda sam, eto, pokušao opet uspija dobiti ponovo te izbore, što onako nije baš bila neka velika vjerojatnost u tom trenutku, ali, evo, e, drago mi je da je tako ispalo i, naravno, želja sam zapravo prvenstveno ta, te neke vrijednosti koje su mene kao čovjeka oblikovali, koje smo mi tu kao radili e, e, vratiti i, i, ono, ponovno e, kaza da su bitne tako da je u tom smjeru, a, i, a što se tiče ovih drugih ono, ovih stvari koje su po tim izborima, naravno da ono nekako mislim sada najglavni posao, ovaj, ta neka izmjena, reforma, moderniziranje studijskih programa, dosta je to ovaj, dugo, dosta je puno vremena prošlo od kad je to napravljeno, Uh, mijenjali su se samo, dodavali neki izborni predmeti, i tako. Mislim da je vrijeme došlo da se napravi tu jedna ono, uh, značajnija reforma, tako da evo, to je nekako što se tiče studenata i tog dijela nešto što mislim da je najvažnije. Pa ja? dobro, vi ste tu već 20, koliko 25-26 godina? A šta ja znam. Mislim da ako iko ja, može to, to izvesti. Cili život. Ano, eh. <laughs> da. je. Yeah. Dobro, onda bi ušao više u Facebook detaljno. Znači, E, kakav je neki i interes i zapošljivost kod individualnih smjerova trenutno i naravno nas će najviše računarstvo zanimati ovdje, ali i ostali brodogradnja. Da, da. A, a, ono, mi imamo tih pet e, prediplomskih sveučilišnjih studijskih programa, znači, što ste rekli, ok, elektrotehnika, informacijska tehnologija koja ima najveću ono, kvotu, pa onda računarstvo, strojarstvo, brodogradnja, industrijsko inženjerstvo. To je tih pet učilišnih, imamo četiri stručna, to su elektrotehnika, računarstvo, strojarstvo i brodogradnja. Znači to je, ja reći, devet tih nekih studijskih programa koji upisuju maturanti na Facebook. I kakva je trenutna situacija? Pa, ono, najprije, inače manje maturanata mm -hmm, iz da. godine u godinu i, i, i sve više ima tih studijskih programa koji se nude tako da ono mi smo ove godine ono solidno popunili većinu kvota ali ono tu baš treba raditi ono, tu baš treba raditi i treba ono, dovoditi motivirane mlade ljude koji hoće studirati u tem području jer ovi neki studijski programi kao što ste vi rekli računarstvo on je atraktivan sam po sebi i da ništa posebno ne radi što će ljudi upisati međutim ne. naša ono društvena uloga je da mi proizvodimo stručnjake u ovim drugim područjima i tu treba raditi i, i, i educirati ljude šta zapravo to znači i, i, e, i koje su mogućnosti s tim u zadnje vrijeme ono ok brodogradnja nikad nije a pogotovo u zadnje vrijeme zbog situacije u kojoj ta industrija se nalazi iako a, to često je i zabluda jer postoji niz kvalitetnih mlad, a, malih brodogradilišta koji su ovdje u okruženju i kojima se mogu raditi kvalitetni poslovi nije samo splitski škver ali kao takav iako i on nudi neke mogućnosti zatim tu je industrijsko inženjerstvo koje je dosta u zadnje vrijeme slabi slabije, odnosno manji broj studenata upisuje. To je inače miks kao ekonomija, e, neko poslovno znanje i. Kao... Pa je, iako to kao ka priča ima, ima smisla mm. jer to je onako neka znanja za sutra voditi neke manje tvrtke i tako treba i tih ekonomskih znanja i ova znanja iz područja tehničkih znanosti, tako da to je dobra priča, ali pitanje koliko ljudi su upoznati i o tome treba, treba govoriti. Strojarstvo je uvijek u nekim amplitudama, sad je isto ono nekakvom ajmo reći donjem dijelu te krivulje ali ova, mislim isto tako da treba raditi na tome tako da evo mi svakako ćemo da se od sebe da, da se isprezentiramo mi smo prije dovodili e, tu maturante srednjoškolce na faks jer mislim da imamo šta pokazati međutim ono sad s ovim covidom i sa svim tim skupa to su malo ograničene mogućnosti e, tako da evo, tražit ćemo načine na koje ono, da, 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 evo kažem, izmotiviramo mlade ljude da ono, ako i žele to, da, da to mogu napraviti ovdje. E zašto je s rarstvom amplitudama, to ste rekli? je se to zna zašto ili samo ono... Pa šta, ja znam, ja od kad se god sićam, evo, ovaj, uvijek je tako bilo, neki bilo je na početku, tamo sićam se 2005. 6. imali smo jednog, dva studenta na diplomskom studiju, pa smo imali unazad 5-6 godina da je to bilo ono, full diplomski da je bilo to, sad je opet malo, malo palo, ali ono. Mislim, uvijek je to kako bih rekao, pitanje neke ponude, potražnje, znači, nešto se nudi. Tu nešto, nešto č... maturanti osjeća da možda ima veće potrebe za tim kadrom, da, da. činjenica da tu industrija ova, nije toliko posebno trenutno razvijena, tako da sve to ima neke utjecaje. Ja sam svijeta računarstva, tu nema petuda, za sad tu je samo vi. A dobro čuj, ko je, ko je jo. je da. Vilićemo i to. Računarstvo je znači, pretpostavljam skroz popunjeno. Je, je, računarstvo je popunjeno i ono najkvalitetniji ono, maturanti upisuju u računarstvo, najveći ono, prosječni broj bodova i tako. Tu znam da se povećavala kvota sa 100 na 120 ako da. sam ne varan, ja bi mislili još više povećavati tu kvotu ili... Pa sada je kvota 130 ove godine, okay. znači 10 je još povećana, na no ovim drugim nekim studijima smo i smanjivali kvote. Uh, smanjali smo kvote ne samo zato što ono kao nije nešto popunjeno pa sad ideš smanjiti, nego što, ono, poanta je, ono, da tu studiraju i da dovedeš, ono, motivirane ljude koji to zaista žele raditi, a ne da to bude nekakav, nekakva niša u kojem će neko ostvariva studentska prava. A s druge strane je bitno da mi kao fakultet... Uh, se više okrenemo nekim drugim modelima financiranja kroz različite projekte i tako jer činjenica da su na ovaj način nastavnici na fakultetu koji su jedno i znanstvenici preopterećeni nastavom i onda u tom smislu treba naći jedan mm -hmm. logičan balans između tog opterećenja i, i, i želje da imamo veći broj tih kompetitivnih projekata i da se na taj način razvija E, znam da na računarstvu ne znam da to slučaj je i na ostalim studijima mislim da pola ljudi završi ili tako nešto. Pa općenito, to je nekakva ono generalno za fakultet da je to negdje je pola upisano. Šta mislite, zašto je to je, je loše u srednjoj i osnovnoj ili. Pa čujte, Mislim, to je ono. Nije lako studirati u području tehničkih znanosti, ali mislim tako da. E, tu čekaju ono, studente, brojne, brojni izazovi i sad kako se ko tome prilagodi i ne prilagodi. Naravno da bi mi željeli da svi što upisuju i da završe, ali mislim samo što to nije nigdje u svitu pa neće biti bit ni ovdje, ali svakako mi imamo veliko odustajanje od studija nakon jedne i dvije godine i, i ono, mi naravno želimo da se to e, poveća, ali naravno moramo govoriti ne na uštrb smanjivanja kriterija, spuštanja kriterija i tako, nego prvenstveno jel, upisivanjem što kvalitetnijih e, maturanata i onda što kvalitetnije grada, u, želimo u manjim grupama i tako dalje, a da bi to mogli onda moramo imati neke kvote koje su primjerene tome, primjereno broju zaposlenika, tako da evo, to su neki neke želje, jel, neki planovi, a sad... ovaj sustav inače trom, ali mislim, i sve stvari koje napravite danas vide se tek na, nakon ono 5 deset godina, tako da jel, svakako treba početi raditi u tom smjeru. To sam osnovan pitati, jel mislite da ima neki kapacitet da, pogotovo programerski fakulteti, da se prati da razvoj tehnologije i samo gradivo koje se predaje da se uprati jer doslovno sad uče se neke dosta ono zastarjele stvari nije yeah. to problem samo Fesba je yeah, slažem se slažem se evo mislim nekako kažem rekao sam da, da, da želimo ići i, i, i moja uprava el, uh, snažno potiče znači da se, da se idu i rade novi studijski programi ja nekako te studijske programe vidim kao ono što temeljnije prediplomske studijske programe, a onda čim veći izbor diplomskih studijskih programa. je to je upravo ovo što vi govorite. Znači, da ti imaš neka temeljna znanja koja moraš imati tu, znači matematike, fizike i takvih stvari, temeljnih, a da onda imaš na diplomskim studijima, znači veći izbor nekih novih stvari, novih tehnologija što ste rekli, novih nekih područja. Evo, mislim, mi nažalost imamo samo jedan diplomski studij računarstva, e, šta evo ja govorim cijelo vrijeme da je ono nedopustivo i da moramo e, napraviti nove moderne diplomske studije i evo, kažem, imamo sad jedno mlado povjerenstvo koje će to raditi i ja sam ono optimist da ćemo mi uspjeti nešto napraviti. To nije, kažem, u ono ovom sustavu onako pa je no, no, no. to odmah, ali, ali, ovaj, svakako, evo, ja sam svjesan toga i, i ono guraću koliko god mogu u tom smjeru. Jel' zamišljeno što bi taj studij točno bija? Neka varijacija na trenutni diplomski ili... Ne, nego više diplomskih. Znači, ne znam, Podatkovna znanost, ne znam, e, okay. Internet of Things, ne znam, umjetna inteligencija. Mislim ove stvari koje vi znate u vašem području, bolje od mene, ali koje su i, i koji su to studijski programi i, i koji su to smjerovi koje ono sad mlade ljude zanimaju, a mislim da mi imamo prostora i ljude koji to mogu raditi na kvalitetan način. Ok, e, na tu temu zanimalo bi me kako, kako vidite osobu koja izađe sa Fezba? Je li to neki ne znam je li krivo reći ali bi vi htjeli da se oni nastave kretat u znanstvenom smjeru da oni idu sad u neku profesionalnu karijeru kako je formuliran program u kojem smjeru gura ljude i... da. pa mislim čisto onako kao definicija nekog kako završi diplomski studij to su osob cjelovito obrazovan stručnjak sposoban za rješavanje najkompleksnijih zadataka ali mislim, je to i zabavljanje znanstveno istraživačkim radom. Dakle, ono, naši studijski programi daju ono široku bazu. I, I, to je to. Mislim, vi da imate, vi da se usmjeravate, vi morate imati neku industriju oko sebe koja traži takav kadar. Mislim, mi to nemamo, u većini znači ovih struka za koje obrazujemo na takav način naravno imaš nešto pa onda imaš takve i studijske programe ali zapravo ono logičnije je onda da im daješ tu neku širinu i ono ne vidim u tome ja ništa loše ono jer često se ono, kaže, trebali bi, ono, meni triba. Ono, dođe neki privatnik i sad bi on tija da njemu, ne znam, neko ko završi strojavstvo, zna, nemam pojma, crta 3D, ovo, ono, jer njemu to sad triba ili da mu neko, ne znam, računacu, da, nešto, da. nešto tako slično. Nije to to, mislim, ti imaš stručnjaka koji će sutra unaprijediti to, a ne koji će, ono, rješavati neke šablonske zadatke. Za to bi, ono, trebali neki drugi kadrovi, znači srednjoškolski ili nakon tri godine ili stručni stu... mislim, da, da, toži, znači, znači te zlazi. razlike. Stručni studi je točno taj gap e, koji je više specijalizirana za neko ono ovdje, misli... ovdje često je ono, jel, mislim, to se nešto očekuje, onda se kaže ja nemaju oni pojma, ne znaju oni ništa. Nije to tako. A mi smo imali super primjer, evo baš nedavno tu je bila tvrtka iz Njemačke pa su bili dva našaka na stručnoj praksi tamo pa su ovi oduševljeni ono koliko su oni kao, a i ovi momci su bili koji su ode dok su studirali ono kao ajme šta ovo učimo, kad su tamo vidjeli da im zapravo ta neka znanja su im super došli, da mogu složiti neku priču, i evo, dva momka sad će diplomira na strojavstvu i prvi prvog će ih zaposliti ta tvrtka u Njemačkoj, tako da, ono... Oni su i predavanje ono držali, to je bilo je, to... Je, to nema... ono predavanje što je bilo, jer su tili ono podijeli to iskustvo i ono, super, ja. Tako, yes. mislim, Naravno nije sve idealno, te i sad ok, ja moram pričati, mislim moram, ne moram, nego ono pričam ono što stvarno mislim, ono, e, naravno da može i, i mora bolje i zato jesmo tu da, da stvari i mijenjamo, ni sad došao tu da stvari cementira, nego da se stvari mijenjaju i može i mora bolje, ali ono ne volim te neke ono floskule, tipa treba više, ne znam, prakse, ovo ono, mislim ok, sve pet, ali da praksa mora biti opet motivirana i, i student i mora biti motivirana ta tvrtka. A praksa samo radi prakse, evo šta ja ću reći, mislim, ja sam imao praksu kad sam ja kad sam studirao, došao sam u tu firmu oni su mi dali pečat samo da me ne gledaju. Mislim, ako je to tako, onda to nema smisla, to može tamo pisat, to je toliko ECT zbodova, ludilo, sad smo mi super, mi imamo praksu, ali ako to nije na pravi način napravljeno, ako to nisu svi tu zainteresirani da nešto postignu, zato se uvijek zagovara da se ono šta više tih diplomskih prvenstveno radova radi kroz te tvrtke jer ono to je super ono ti imaš tri mjeseca kroz koji je e, student motiviran da to završi firma je ono motivirana da vidi to ona dobije praktički Ispati, besplatno ja, znam, tri dobro. mjeseca nekoga kojeg može vidjeti ako on je ok on će, ona će ga zaposliti ako nije neće i super ima gomila takvih ono dobrih primjera tako da to mi je ono recimo super kad postoji ta neka ono sinergija, kad postoje neka ta zajednička želja, ali ako je ono samo da ispunjava neke forme, onda mi to nije, nije nešto napet. Na, na je nema prakse, ako se ne veranili ili na stručnom ima? Ne, ima na stručnom ima. ima, da. Na stručnom ima. A ovdje kao nešto može biti izborna, ali nije i obavezno. To je po meni ono najbolja stvar na faksu. Znači, ljudi se ono prvi put susretno i vide, jer ono učiti jedna stvar, ali ako neko namjerava raditi, taj prvi susretin je ono kritičan. ne super, ali recimo ove udruge, to je opet praksa. Dobije. Šta je ovo nego praksa? Mislim, šta je dolje ovaj ova kipa što radi formulu nego praksa? Šta je ovo što vi radite nego praksa? Mislim, ali opet je tu nešto faks, ono, doprinja da se to tu dogodi. Tako da su različiti modeli kroz koji se ta praksa može dobiti. Prva, prva asocijacija možda ono, pa sam mene pošalje faks u neku firmu, pa ono, ali mislim... Jasno, jasno. Ali jasne. mislim, ima različitih načina kroz koji se to... To može dobiti ono i neko to znanje primijeniti, malo vidjeti i tako, tako da. Ja slažem se definitivno. Jel onda potičete suradnju sa firmama? Naravno. Jel imate neke, s Ericssonom sigurno ono... A je, primija? ali nije to, ima gomila firmi. Mislim, firme... Kažem sad, radi ovog covid pa smo svi malo manje mobilni i to, ali prije imali smo ono... Mislim svaka firma ono razmišlja o sebi i o svom razvoju zna da to ne može napraviti bez ono ljudi mladih educiranih i, i to je to tako da e, ima puno firmi pogotovo u području računasa, jer su to ono male propulzivne brze firme koji dolaze tu i ono žele na neki način biti prisutni kažem sve je to teže organizirano nego prije ali mi smo stvarno tu otvoreni ono za sve ja sa svima njima ono mislim šta god triba, ono, će oni držati predavanja tu, hoće li uh, radi neke prakse, mislim, ono što god doće smisliti. To sam baš ja da... pitati. znači da nije praksa, nego ono, ne znam, no, oni bi došli sad po kazanjima rade. naravno, baš, mislim, kad god hoće, kad god, ono, nema problema nikakvog, to smo mi otvoreni, to ćemo organizirati isti sekund, evo, pa vidjeli ste i to predavanje, znači, firma se javi, ti studenti, okej, okay, nema problema, evo, sutra. Ok, tko... Jel surađujete i sa drugim fakultetima možda? Znam da recimo ovi sa PMF-a imaju neka predavanja u machine learningu vamo, u, a to je ipak u Pixu, to ne znam koliko uh -huh. je to dio Fezba. Ali tako dobro, je neka Pix sve... je ono, sad koristi ICT županija, koji su ono, ok, zato što ono, naš, meni je sve super što se tu događa, da naši studenti imaju neku korist od toga. Mi bi naravno mogli to iz, iznajmiti, nemam pojma za kafić i imati neku lovu, ali mislim nije poanta. Poanta je da ono, mi svakako nismo neko čiji je smisao ovdje iznajem ja prostor, znači to me nikad nije zanimalo, ne zanima me ni sad, nego ono, ako naši studenti imaju tu korist, tako da imaju kroz taj ICT županiju i to je, to je ok stvar, ljudi se stvarno trude i to je dobra priča. A suradnja s drugim fakultetima, naravno, ali to vam je naj, najviše to na ono, osobnim razinama profesora koji surađuju na projektima su zajedno i, i tako, neka ono, mi smo imali svoje vremeno u zadnje vrijeme opet radi ovoga, ne sa stanke uprava tehničkih fakulteta, MIFER, FSB, tehnički rijeka, jer zapravo imaš slične, slične probleme i ono, međutim iz toga, ono, izašla bi tu i tamo neka inicijativa, ali ono, svako od nas ima neku svoju priču, neki svoj, ono, dio, tako da... Ali ono, naravno da smo otvoreni za suradnju i to. Kakvi su odnosi sa, recimo, Ferron i FSB, on, oni su... Čudan je neki slučaj, tu u Zagrebu Split, gdje su oni dva faksa i njih masu, masu više... Pa, no. mislim, super smo mi. Mislim, super smo mi, nema tu, ono, stvarno, kad god se ko javi, treba, ono, rano da, da nema tu nikakvih, nikakvih problema. Jesu, ono, veći, to je zapravo naš faks, šta ja znam, imamo sad 255 zaposlenih, 2200 studenata. Fer ima, nemam sa 700, što ja znam, ne bi sam pročitao, ima vjerojatno FSB 400, 500, tako da ono, nije isti to red veličine, ono, ali, ali ono, nemaju toliko više studenta, mi smo dosta tu što se toga tiče, ono, veli broj studenta i to, tako da, to je jedan od tih dijelova koje mi moramo rješavati. Šta bi rekli da Fes bi od tih nekih drugih nešto što bi možda neki pić i maturantima zašto da dođu nama, vamo? Ma, a čujte, mislim naravno, mislim ja to i kažem, mislim ovo moja kuća je naravno, da mi, da smo mi najbolji, mislim, šta i to nije sada ja nešto, nego ono šta ja stvarno tako mislim. E, mislim da smo, ono s te strane, velika većina nastavnika je bliža i neposrednija u kontaktima sa, sa studentima. Mislim da je to nešto što je različito u odnosu na, na, na Zagreb, ali neću govoriti ma super ljudi svugdje, su ali možda je nekako drugačiji taj odnos. Tako da mislim s te strane da smo ovaj, neposredniji, bliži i, i stvarno, evo, ja isto s nastavnicima kad god treba nešto nešto učiniti za nekog studenta napraviti mislim to nisam nikad ima problem da reko reka da neće ili bilo koji bilo koji je takav slučaj tako da evo s te strane imamo tu na jednom mistu da su tih više fakulteta jel? neko tehničko se učilište tako da to pruža niz mogućnosti mi prvi dovoljno ne koristimo te mogućnosti, jer ovaj sustav je takav da često stvarate neke otoke i da se ljudi dijele po nekim svojim sobama i tako što ja smatram da treba razbijati te zidove i da treba surađivati, tako da se tu daje ta mogućnost, jer ste i sami, ja šta znam sad, dole formula pa rade, nemam pojma, električni motor, znači to je ta neka suradnja, eto na takvim Tamo stvarima. da udruge, te su najbolji primjer, flow isto gore ima od računaraca, strojara, elektrotehničara, yeah. Je, ne možeš ti sad raditi te stvari bez da ono se bliže surađuje, tako da s te strane imamo mogućnost da smo tu na jednom mjestu i to je dobra stvar i to je nešto što može biti naša potencijalna prednost, a koliko je mi koristimo, to je sad druga stvar, jel? A Sad kad ste rekli tu na jednom mjestu, kako je se odrazila ova cijela Covid situacija na predavanja, na kvalitetu predavanja možda, na prolaznost, na sve? Da. A mislim, šta ja znam, mislim da svako ko, ko je u tome, ono, jedva, čeka, jedva je čeka da se vratimo uživo, mislim, ok, mi smo dovoljno svi informatički pismeni da je to korektno se radilo i online, tako da mislim da tu što se tiče tog nekog dijela, ono, odnosa nastavnik-student i nije toliki neki bio poseban problem, meni je najviše bilo žao studenata jer su nisu imali taj jedan tu jednu socijalizaciju međusobnu ono jer faks je nije samo to učenje nego je faks cijeli ovaj život evo vi najbolje znate ovdje ne i kontakti ne, ne di se upoznaju. ljudi upoznaju di, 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 ono su tu ipak ljudi koji imaju slične interese došli sad doša negdje pa ono ko naleti jel? E, nego ono to su ljudi kojih zanimaju slične stvari tako da mislim da je to bio najveći nedostatak ovog dijela a sada mislim e, moram reći da mi je to bilo ono baš naporno ovaj, to oko, oko svega ovoga organizacije jer ono e, svaki tjedan ti svoj. moraš nešto tu ono, donosi neke odluke nešto napraviti a kad se osvrneš ono godinu iza, ka šta si radi, a neš ti ono. A zapravo ti to oduzima tu neku energiju i vrijeme da možeš raditi. Evo sad ili prošli tjedan ako vi potvrda da, i da. toga. Ono, neko opet triba nešto tu napraviti. Stvari su ono osjetljive. Kašta vidimo različiti ljudi različito to gledaju i sve to skupa napravi da to bude onako nekako civilizirano, humano čim više koliko može biti to, to sve traži neku energiju i onda ne možeš raditi neke druge stvari radi koje si tu. Dobro, imam dojam da su studenti relativno i dobro prošli u koroni, ono, odobreni su treći upisi, sva šta nešto nisu obrezani se cijepiti, ono, tako da, mi za niko nije pokraden, bar, ja, bar... e, mislim, u to Šta smislu. ja znam, šta, ono, sto ljudi, sto čudi, imate svakakvi situacija i tako. Mislim, Trenutno je, trenutno je takva situacija, znači ostavljena je na fakultetima, da oni odluče, čeli studenti, studentima tražite COVID potvrde. No, okay. Ta odluka el, koja je donesena od stožera, mi nismo ono, razmišljali o tome da idemo u tom smjeru, a li se sutra nešto to promijeniti, pa bit to, pa ćemo pa će mi to morati provoditi, ja to sam u ovom trenutku... Ne znam, ono, nemojte sam misliti da sa, misli, sa reka, umo, jasne, sad rekao ono, sad nego ono, stvarno, nemam pojma, mislim, ono, sve iz dana u dan, ono, tako da, ne znam. Dobro, e, ne znam, mislim da je to to, e, ne znam ili imate još šta za dodat za neke maturante za neke firme koje bi mogle ti surađivati sa bilo što, bilo kome. Pa evo, što se tiče tih firmi, već sam rekao, mi smo stvarno otvoreni, otvoreni za sve, nema nikakvog problema, ako god hoće, zna se mail, zna se telefon, zna se sve živo, mislim, može doći, ja ću svakoga primiti, svakome otvori vrata, svakome dati mogućnost da se prezentira studentima, ako ko ima koju ideju, na koji način bi želio to tim bolje stvarno ovaj, ne želim stavljati u nikakve okvire, ako neku želju. Imaju nešto, žele napraviti tu, žele doći do studenta, mislim super. Meni je bitno da studenti od toga imaju neku korist. A što se tiče maturanata, je, naravno, mislim ja i pozivam svih da ono, isto tako, ako ih nešto zanima, mogu doći, mogu pitati, mi ćemo se potruditi Doći do njih, isprezentirati se i ono reći im da ako žele svoju budućnost ostvariti u ovom području koje mi pokrivamo, da to mogu napraviti ovdje kod nas. Tako dakle, da, evo, pozivam ih. Tu se nadam da vam i mi možemo pomoći nekako. Tako... Pa super, super. Ja se isto tako nadam. Evo, što se tiče Dampa i te priče, kako je ovo ipak, ja, vaš, vaš kanal vi ste rekli kao pomogao osnivanje dan, pa mislim ne bi ja toliko, mislim ti momci i, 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 ono, ne znam, bilo tada cura, mislim čak da nije bilo u prvoj postaji. to da nije. E, ovaj, napravili bi to oni i bez mene, el? i bez tada, ali ono, nadam se da bar malo smo ono pomogli, da smo i neka vrata onako otvorili, da im je bilo lakše da su osjećali tu neku tu neku podršku, ja naravno, sam otvoren s vama, kao što znate, za, za suradnju i buduću i da pokušamo tu se ponovo još bolje povezati. Stvari su tada mnoge događale u, u suradnji Fezba i Dampa, nema razloga da to ne bude, ne bude i u buduće, tako da evo što se toga tiče, ono moja vrata su vam otvorena Mislim da se niko od onih prvih članova ne bi složio to da niste bili ključni. Trebali ste čut nebojšu kako priča. Da. Ovi, I poslije intervjua smo ostali i komentirali. E, tako da vam se zahvaljujem u ime. Aj, svana, dobro, svana ja kažem, drago mi je da oni to tako vide. E, ja sam, evo, s njima ostao dobar. Mislim, evo, moram spomenuti. Marka Matijevića, koji je ono, i, i, nakon što je studirao, sta tu jedno vrijeme raditi u računskom centru i ono, bez njega nema šanse da bi svih ovih usluga koje mi evo još uvijek koristimo, prošle je deset godina od toga, tako da se to treba malo sve skupa osvježiti. Ivan Maček, Tomić, Veron, znači cijela ta ekipa, tako da, ovaj, kažem, meni je to, kad se sitim tog svog prvog, drugog mandata, najljepša uspomena je, je zapravo rad s njima, jer kažem, ono gomilu stvari odradiš neki šta moraš odradi da bi došao u tu priliku da eto, radiš s tim ljudima i drago mi je da oni toga se sjećaju na takav način, da im je to nešto, ono, bilo dobro, dobra priča, dobro neko iskustvo, evo, bila i meni isto tako. Nema boljeg iskustva, po ne. super, hvala vam puno. Ništa, eto ga.